Brdo Humščak je dominantno brdo ovdje u okolici Brezničkog Huma i baš zbog toga jer je to jedno takvo dominantno brdo sa izuzetnim položajem kao dobro mjesto za recimo pregled nad širom okolicom. Pobudilo je naravno pažnju arheološkog oka pa smo i prije već više od 10 godina zapravo prvi puta prolazili ovim brdom i napravili jedno rekognosciranje, kako se to u arheologiji zove. To je zapravo pregled terena sa potragom za nekim arheološkim pokazateljima. Znači treba se utvrditi da li je to brdo arheološki zanimljiv lokalitet. Našli smo tom prilikom naravno prve nekakve površinske nalaze koji su pokazivali da ovdje ima arheologije. Međutim, neka druga nalazišta su tada bila hitnija i važnija za obradu, pa se više nakon toga nismo vraćali na Humščak. Međutim, na inicijativu načelnika općine koji nam je ponudio suradnju na ovom brdu, počeli smo kopati prije 4 godine ovdje i od onda vršimo svake godine redovita istraživanja. Nalazi su od samog početka vrlo zanimljivi, vrlo raznoliki, iz različitih vremenskih razdoblja, pa ukazuju i na zapravo tragove života iz jednog jako dugog perioda od puno prije Krista pa do prelaza na novi vijek. I zbog svih tih nekakvih važnosti i značajka ovaj lokalitet je Ministarstvo kulture uvrstilo, naravno na prijedlog našeg muzeja, u svoj trogodišnji program. Tako da sljedeće godine, 2015. završava taj trogodišnji program istraživanja. Međutim, to nije kraj istraživanja. To je zapravo prva trogodišnja serija istraživanja na ovom mjestu jer lokalitet je ogroman i naravno da će on zahtijevati još arheoloških radova. Istražujemo istovremeno na nekoliko položaja na ovom mjestu. Na jednom položaju smo pronašli ostatke kasne antike, znači različite predmete, različite pokretne nalaze iz vremena kad je Rimsko carstvo imalo i ova područja ovdje. To se radi o rimskoj keramici i kvalitetnoj keramici za svakodnevnu upotrebu, o rimskom novcu, o nešto malo rimskog stakla, o kopčama pojasnim. Ove godine smo našli jedan izuzetno zanimljiv antički nalaz, a to je zapravo lovačka, fučka, zviždaljka, napravljena od jelenjeg paroška. Kompletni, cijeli sačuvan. Tako da još u ovih tjedan dana, koliko planiramo istraživati, mislimo da bude takvih zanimljivih nalaza još. Ovo mjesto na kojem se sad nalazimo je jedna sobna koju smo ove godine otvorili da utvrdimo da li tu na ovoj sjevernoj vjetrometini, da tako velim, znači položaj koji je uvijek bio izložen sjevernim vjetrovima i hladnoći, da li ima i tu kakvih tragova života. I eto, ima ih. Pronašli smo predpovijesne slojeve, stare otprilike nekih od oka sad, koliko mogu reći, 4000 godina prije Krista. I na zapadnom dijelu lokaliteta istražili smo i još uvijek istražujemo mjesto gdje smo utvrdili da je stajao jedan vojni objekt iz zapravo najnovijeg razdoblja koje je ovdje zabilježeno i dokumentirano, a to je vrijeme kasnog srednjeg i početak ranog novog vijeka. Radi se o jednom protuturskom čardaku.